U Bosni i Hercegovini ima puno vrijednih ljudi i pozitivnih priča koje služe kao primjer za buduće generacije. Da li ste znali da u BiH postoje dvije vjetroelektrane sa 23 vjetrenjače? Da se proizvode elektronički kablovi za Ferrari? Da BiH IT kompanije sarađuju sa prestižnim Googleom i Microsoftom? Donosimo vam neobične priče o običnim ljudima, razgovaramo sa uspješnim privrednicima, podsjećamo na potencijale i bogatstvo kulturne baštine koju imamo. Pratite BiH Road Trip, emisiju o pozitivnim pričama na putu ka Evropskoj uniji.